Veliki pozdrav svima, prvo pozdrav članovima kanala, zato jer će i ovaj video nekoliko sati biti dostupan samo za članove, nakon toga ga stavljamo na public. Tako da ako ste slučajno novi član ili ćete se tek učlaniti u kanal, pa odete u sučelje za članove, a tamo nema videa, ništa se ne brinite, video za članove se uvijek pojavi tamo nekoliko sati, a onda kad ga stavim public normalno makne se iz rubrike za članove i onda je on javan i dostupan svima. Prije par dana imali smo priču, o tokenu Hrvatske nogometne reprezentacije, vatreni tamo negdje na 0.32 od je video objavljen. Svi ste imali priliku uzeti lijepe profite, svi još uvijek ste u lijepim profitima, tako da drago mi je da je kripto istraga se pokazala ova dobra, uspješna u ovom sada videu. Moje osobno mišljenje, moj stav, moje razmišljanje nije financijski savjet, nije kripto savjet, reći ću zašto sam gotovo siguran, ne mogu tvrditi, ne mogu sad reći ljudi ovo je ovako kako kažem i vi napravite nešto, neću, vi za sebe donesite odluke na osnovu vaših vlastitih razmišljanja, ja ću reći neko sve osobno razmišljanje zašto mislim da token vatrenih mora, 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 biti vrijedniji od jednog dolara i zašto će sve ići u tom pravcu, na koju mjenjačnicu bi mogao uskoro ići, što sam to iskopao, kakve sam, kakve sam opet konce povezao, što mislim da se sprema, koje su još novosti, puno toga, tako da ostanite u ovom videu svakako do kraja. U ovom trenutku token Vatrani se trguje po cijeni od 0.63% 14, mi smo krenuli ovdje sa nekih 30 centi, tako da svi ste, svi vi, pogotovo vi koji ste članovi kanala, svi vi koji ste vidjeli video odmah, svi vi koji ste imali informaciju odmah, ste u lijepim profitima, moja čestitka vama, vi drugi. Ako se želite učlaniti u kanal, slobodno se učlanite 1,30 tako nešto dolara simbolično, zaista ne kupujete dojave, ne kupujete informacije, ne bavim se s takvim stvarima, znači ako postanete član kanala ne kupujete takve stvari nego jednostavno sa svojim članstvom podržavate razvoj ovog kanala i zato ću uvijek ovakva videa kad mislim da bi moglo se nešto događati staviti par sati ranije samo za vas. Tako da ako niste učlanite se dolje, a puno će mi pomoći i jedni i drugi koji god gledate ovaj video, jedan jedini like da stavite ispod Nemam riječi kojima mogu opisati koliko znači meni, koliko znači i vama jer YouTube će i vama onda pokazivati više kripto sadržaja. Tako da svakako stavite like ispod ovog videa, neću vas pozivati da se pretplatite jer vjerojatno ako ste članovi kanala, već ste se naravno pretplatili. Za članove važna obavijest, YouTube ima neku tamo promjenu. Članovi će dobiti obavijest, isti sekund. Bez obje... ako, ako ste članovi nećete dobiti odmah obavijest ako nemate uključeno zvonce. Tako da tu dolje imate ono neko zvonce kliknite one notifikacije da vam YouTube pošalje e, notification neka će vam taj notification zaraditi lijepe novce kao i možda ovaj video sada. Zašto mislim? Zašto mislim da token Vatrani mora vrijediti više od jednog dolara? Znate zašto. Prošli smo tu temu već u onom prošlom videu da je HNS kad je pustio token vatreni u priselu su ga davali za 90 centi, onda u prodaji po 1 dolar svim investitorima, onim početnim investitorima koji su uložili novac u njega, koji su ga kupili. E sad što se događa? Zašto on mora vrijediti? Više od jednog dolara. Znate zašto? Ovo je samo jedna tema, proćemo puno stvari u ovom videu, ostanite do kraja. Moje mišljenje je sljedeće. Znači, mediji razapinju godinama HNS, puno je tu skandala, puno je tu svega. Haenes HNS si ne želi i ne smije dozvoliti da mediji gaze po HNS-u, po projektu njihovoga tokena, da ih optuže, da su prodavali token u pre po 0,90, po 1 dolar kasnije u prodaji i da mediji potpiruju sumnju da li su oni dampali svoje vjerne kupce, najvjernije navijače, da li je HNS Uh, uzeo milijone dolara uh, prodajući po svim mogućim cijenama svoje tokene zašto su ljudi koji su uložili po jedan dolar sada imaju po 40 50, 60 centi zamislite naslove, svi koji su uložili u novaca su izgubili, ko je prodao tokene bla bla bla, mediji će maštovito razmišljati i HNS si ne želi dozvoliti da ovaj token vrijedi ispod jednog dolara. Što je za nas sada u ovom trenutku idealna prilika jer je on uvijek ispod cijene. Moje osobno mišljenje, moje nije financijski savjet, nije kripto savjet. Međutim, kako će oni postići. Kako će oni postići da token od HNS vrijedi više od 1 dolar? E to je pitanje. Vraćamo se na prvi video. Za ovaj token ne zna nitko živ još uvijek. Marketing PR. Izlazak na nove mjenjačnice, povećavanje potražnje, sa jedne strane povećavanje potražnje za ovim tokenom, s druge strane smanjivanje ukupnog splaja ovog tokena. Ovog tokena nema milijarde, jako zanimljiv podatak. Jako zanimljiv podatak. U medijskim istupima uh, i za, uh, i od ljudi koji stoji za ovog projekta, oni su rekli 30 milijuna komada samo. Ovo je jako zanimljiva brojka. 30 milijuna komada. Čisto da znate, Bitcoin maks može biti samo 21 milion. Međutim, s jedne strane, nove mjenjašnice uh, ulistavaju znači, uh, token vatreni, što je i sam HNS najavio. Evo ovdje imate, ovdje imate, ovaj, kad su se ponosno pohvalili prije par dana vatrani tokenja lista na GTO. Postane dio najveće navijačke priče, uživaj u pogodnostima, uskoro dostupno na najpopularnijim mjenjašnicama. Ja ću vam sad reći zašto ja mislim na kojoj mjenjašnici iz top 10 velika svjetska mjenjašnica, i koje su poveznice i zašto ja vjerujem da će biti ta. Ako ne bude ta, bože moj, super, možda će biti neka druga. Međutim, zašto mislim da bi mogla biti ova i zašto bi ovo mogla biti još jedna mnoga u guzicu tokenu vatrani da on ide gore. Međutim, s jedne strane smo pričali uh, kako ćemo se dignuti cijena. Sa izloženosti, sa većom izloženosti da ga nude na što više mjenjašnica, naravno, tako će se on biti, kao recimo prodajete peciva u jednoj pekari, a kad prodajete u 10 pekara već, više ćete peciva prodati. Ista stvar je i ovdje. A s druge strane, smanjivanje supply. Kako će oni smanjiti supply? Evo jedna stvar koju sam preskočio u prošlom videu, moja isprika i zato želim vam pokazati ovo. To je samo, to je samo jedan, jedan od načina, jedna od tehnika, koju su oni krenuli i krenuli će raditi, a ovo će biti sad na ovom svjetskom prvenstvu. Ovako, vatrani token, znači, oni su objavili na Twitteru, još ćemo se baviti s Twitterom, ovdje ima jako zanimljivi stvari, oni su objavili da će raditi burn, Burn kampanju pokreću, ovo sam preskočio zadnji puta za vrijeme svjetskog prvenstva, znači za svaku pobjedu hrvatske reprezentacije 10.000 tokena ide na Burn, za svaki gol 5.000 tokena na Burn, svaki put kad Luka zabije 5.000 tokena, ovo je vjerojatno Luka Modrić, svaki put ako zabijemo 3 gola, 5.000 ide na Burn, i svaki put ako Hrvatska ne primi gol u utakmice, to je 5000 burn. Ovo će biti jako zanimljivo, nisam našao Burn Wallet, treba ga pronaći, treba malo prekopati, e, možda su ga čak negdje i objavili, ja ga osobno nisam našao, vi ako ga nađete ovaj, pošaljite mi, želim ovo vidjeti osobno, e, volio bi da su transparentni, da je to sve objavljeno, jer mi koji volimo investirati u kripto projekte, bilo kakve projekte, ako imaju burn mehanizme, ako imaju burn akcije kao što ga sada imaju oni ovdje, mi želimo vidjeti burn wallet i stanje na burn walletu zaista, koliko je tokena poslano na Burn Wallet i koliko tokena možemo zaboraviti uh, da će ih ikad više biti, tako da možemo i mi znati koliki je ukupan supply. Tako da, ako nađete Burn Wallet, pošaljite mi, osobno želim vidjeti uh, da li su već stavili ovih 5000 nakon ovoga, ove zadnje utakmice kad Hrvatska nije primila gol I, ovaj, i, i da li još ima tokena na njemu i kako stvar funkcionira. Idemo mi dalje. Koja mjenjačnica i top 10, koja mjenjačnica i stop 10 će biti sljedeća koja će staviti token vatreni u svoju ponudu. Mi ovdje imamo desetak najvećih svjetskih mjenjačnica po Coin market CoinMarketCapu. E, zašto ja mislim da bi to mogao biti KuCoin? koji se nalazi na petom mjestu. Inače za KuCoin velika stvar je ova ovdje kvačica koju su dobili, znači Binance i KuCoin su jedini iz top 5 koji imaju proof of reserve, to znači da imaju jedan kroz jedan, da su dali neke dokaze, da imaju jedan kroz jedan pokriće za sav novac, za sve kriptovalute koje ljudi drže kod njih na mjenjačnici Tako da je ovo dobro ako je KuCoin jedan od njih. Zašto ja mislim da bi KuCoin mogao biti od njih? Ovako. Mnogi veliki, nećemo reći sad signali jer ne bavim se signalima, mnogi, mnogi parametri koji su nekad utjecali da ljudi na vrijeme nanjuše da se nešto događa i da uđu u neki projekt bi bilo kad bi na Twitteru uh, developeri, CEO neke kompanije, zaposlenici i tako dalje lajkali neki projekt, zapratili nekog partnera za koji se još ne zna da će biti partner i tako dalje. E pa ovako, ekipa, uh, biznis sport, token vatreni, Uh, uh, jedan od glavnih ključnih ljudi koji stoji iza kompanije Businessport uh, Ivan Ivan Čubela kojega možete pronaći i po medijima koji govori često i dosta o ovom projektu ove godine bilo dosta članaka uh, on je zapratio on je zapratio znači na svom profilu KuCoin mjenjačnicu i ovo je jedina mjenjačnica koju on prati od svih ovih drugih stotina i stotina koje nisu ulistale token vatrani. Zašto je ovo zanimljivo? Zato jer on na svom profilu prati isključivo partnere ovog projekta. Prati, prati isključivo ekipu iz poligona, ekipu iz lab, ovaj lab, onaj, znači cijela ekipa s kojom vjerojatno on i njegova firma, njegova kompanija koja je odradila za ovo HNS surađuju od početka, sve njih oni prate na Twitteru i sada ovdje vidimo da prate i KuCoin. I ja se pitam, da li je KuCoin iduća mjenjačnica koja će ponuditi token vatrani, a znamo što bi značilo za ovaj projekt izlazak na još jednu mjenjačnicu vjerojatno novi skok u cijeni. Ono što je jako zanimljivo što sam pronašao na njihovom Instagramu i na njihovom Twitteru, niti jedan službeni nalog bilo kojeg nogometaša, bilo čega još njih ne prati. Što nam opet daje jedan signal da PR služba još nije krenula u ovu priču na način da nogometaši podrže projekt tokena na način da reprezentativci koji igraju za nogometnu reprezentaciju da nešto šeraju, da nešto objave, da, da, da reklamiraju cijelu ovu priču. Znači uopće se ne trude po ovom pitanju i to je idealno. To je idealno za sve nas koji možda sada želimo u njega investirati i koji vjerujemo da bi on mogao ići gore. Ono što je meni ovdje jako zanimljivo još je činjenica da on nije kleknuo odmah dolje nakon toga što su ljudi počeli kupovati, nakon što su ljudi krenuli investirati u njega, sama ova njegova cijena od ovih par dana sugerira da ljudi zaista vjeruju da on može ići gore, da on može ići više i da zaista ova ovdje početna cijena od 1 dolar i ova ovdje 0,90 da mora biti dostignuta zbog svih ovih ulagača s početka, zbog svih ovih ljudi koji su prvi prvoborci, to su prvi ljudi koji su vjerovali u ovaj projekt. Usprko s kritikama, usprko sve, ovi ljudi zaslužuju da ne izgube svoj novac jer su oni najviše vjerovali i mislim da će ovdje raditi telefonski poziv ako treba. Ako treba, neko će nazvat nekoga da kupi za 50-100 tisuća dolara, samo da se ispoštuje cijena. Od 1 dolar da ne bude, ajme majko, HNS je opet, mediji će reći opet, HNS je opet nekog preveslao, hrvatski navijači su izgubili novac, HNS je opljačkao svoje navijače i tako dalje. Niko ne želi taj medijski narativ i ja vjerujem čvrsto, čvrsto vjerujem da je cijena od 1 dolar samo pitanje vremena. Ponavljam. Nije financijski savjet, nije kripto savjet. Velike mjenjačnice se još nisu uključile u priču. Počela je priča ova sad o KuCoin. To može biti i neki drugi. HNS je na svojim službenim stranicama rekao uskoro dostupno na najpopularnijim mjenjačnicama. A prije toga u rečenici se pohvalio da su na GTO. Što znači, GTO je prva velika, nije i posljednja. Kada ćete se vi pridružiti u ovom projektu i da li ćete se pridružiti, ja zaista ne znam u ovom trenutku isključivo ih se može kupiti, prodati, trgovati sa vatrenim tokenom je mjenjačnica Gate EO. Čim se pojavi neka druga, odmah da vam kažem, ja osobno ću prebaciti na neku drugu iz razloga jer Gate .io, već sam rekao nedavno da ću maknuti sve s te mjenjačnice. Međutim, imao jučer jako zanimljiv jedan detalj ako ste došli do ovog dijela videa ostanite još ovo malo. Gledao sam jedan dobar live. Na TikToku, na, na grupi uh, Crypto Insider, ako, ako imate TikTok i ako trebate pratiti samo jedan profil u svom životu, e onda neka to bude Crypto Insider, ako ste u kriptovalutama, dečki, ubijaju. I jučer jedna jako, jako zanimljiva stvar koju je rekao jedan gost na kanalu, mislim da je uh, sa kanala Kriptopija. Rekao je brutalnu rečenicu. Čovjek je rekao... Uh, sve pet, GTO, maknuo sam sve sa GTO, možda ko zna kako će se razvijati, međutim morate znati da iza njih stoje kinezi, sve velike kompanije, sve kompanije iz interesa, a GTO je, kad im je krenulo loše, ako su došli u probleme, došla je Kina, pokrila ih, pokrila, pomogla, Riješila dugove, stabilizirala ih i tako dalje. Kina spašava sve velike sve kompanije i kaže ne bojim se ja za GTO, ali prevencije radi, kaže Maknut ću ja sredstva. U on trenutku sve radim preko Gate.io iz razloga jer mi je vatreni token ostavio mogućnost da to radim samo preko Gate.io. Tako da, ako želite investirati, kupovati, prodavati, što god želite, osuđeni ste trenutno da to radite isključivo preko velike kriptomjenjašnice Gate.io. Tako da, link ću vam staviti za vas koji nemate dolje u opisu ovog videa, možete se registrirati, možete u svega par koraka kupiti i vi svoj prvi token vatrani. Ja ću ovdje vas izvještavati konstantno o ovom projektu, iz razloga jer sam i sam investirao u njega, iz razloga jeste vi investirali, iz razloga jer nas zanima u kojem pravcu će se razvijati, koliko visoko može ići, koliko ćemo profit pokupiti na njemu, nadamo se, ja sam gotovo siguran da hoću, zato jer vjerujem da ovaj projekt može ispisati velike stvari. Kad kažem velike stvari, ne da će vas napraviti milijunašima, ali puta 2, puta 3, puta 4, skoro sve i jedan projekt od bilo koje nogometne reprezentacije nakon onoga pullbeka laganoga iše su puta 5, puta 10, puta 15. Da li će token vatreni biti taj? A ono što mogu od srca reći za kraj je da vam se zahvaljujem na tom lajku koji ste dali ispod videa i na tome što ste se učlanili u ovaj kanal i tako simbolično podržali razvoj kanala i ja ću zato uvijek sva videa kad imam iz ovakve tematike prvih par sati pustiti ih samo za članove a nakon par sati ćemo omogućiti da ih vide svi ostali. Hvala vam lijepo, želim vam dobru zaradu i vidimo se uskoro.